Jer nekad ne možete Gospodina osnažiti ako još neke stvari tekoće. Želi da budeš iscijeljen, potpuno obnovljen, nov, zdrav, u svemu da prosperiraš. Amen. I osjeća se i Božja slava ovdje. I ona je ovdje prisutna. Kako znaš, neko će pitati. Ja ne osjećam, kad će reći. Ovdje je Božja slava jer smo mi ovdje. Amen. Danas bih želio razgovarati o oslobađanju, o proširenju, o primanju milosti. To mi nekako Gospodin stavio na srce i da je vrijeme da primimo tu milost. Da primimo tu milost, zovno, možda si novi tek u crkvi, možda si tu duže i svima nam treba milost proširena, da bi mogli ići dalje u neke nove stvari. Neka se ljudi puno trude,
pa vide da ne mogu i ne shvaćaju da nije stvar njihovog truda i ni njihove pameti, nego je stvar Božje milosti. I vidjet ćemo kasnije, objašnjavat ću neke stvari, nekad ljudi misle trebam pomazanje, ali pomazanje već imaš. Ti trebaš milost da biš mogao hodat u nekim drugim nivoima pomazanja ili da bi se ono oslobađalo. Želio bi također govoriti o očekivanju. Jer ako ti ne očekuješ, malo je bila atmosfera iscijeljenja sve vrijeme, zato mi malo to zbunjivalo, ali vjerujem da Gospodin nas iscijeljuje također istovremeno. Ali me zanima, da li si ti došao sa nekim očekivanjem danas? Ili si samo došao ovako sjest u rijeku iscijeljenja i uživati da te ona isto tako, evo, amen, ima i dosta takvih, aleluja. Ali ja bih vas želio još izazvati da još pojačate očekivanje, jer Gospodin želi danas proširiti milost u nama. Amen. Vidi, ako ne očekujemo, ako možda smo malo ono prefamiljarni ili kako god, možda možemo nešto propustiti. Ja, nekad mi službenici osjećamo kad netko povlači iz tebe stvari. Jer osjećamo po očekivanju, osjećamo po gladi. I onda nekad stvari teku na određeni način. Zašto? Jer Gospodin je neke stvari odredio da budu na neki način sprovedeni ili oslobođeni. Glad je jedan od osnovnih elemenata u kraljevstvu za dobiti više. Govorit ćemo također o tim stvarima malo kasnije. Bog je Duha Svetoga dao svima. Je tako? Svima mu Duha Svetoga. I svi smo po tome primili neku određenu milost. Je tako? Jer milost je, Gospodin je došao, milost je došla i on je došao u nas. Amen. Ali postoje neke stvari koje mogu proširiti milost. I postoje određena mjera milosti koju svi već imamo. Aleluja. Neki imaju i milost poziva koju nemaju svi. To ćemo isto obrazložiti malo danas. Ali od te milosti, od određenih poziva i drugi ljudi mogu primiti od te milosti. Postoje neke interakcije i načine kako Gospodin to napravio. I nekad neki možda trebaju još proći neke treninge koje imaju pozive da bi se milost očitovala, jer znamo da vjerni u malim stvarima otvaraju se veće stvari. Neki žele propustiti, preskočiti neke stvari koje ne idu na takav način. I onda moramo ići neko redom. Ajmo početi od očekivanja. Ajmo početi od očekivanja. Jer ako ne očekuješ, šta ćeš dobiti? Luka 5.17 kaže: i dogodilo se da su nekog dana, dok je on poučavao, ondje sjedili i farizeji i učitelji zakona, koji su došli iz svakog sela Galileje i Judeje i iz Jeruzalima. I snaga ili sila je Gospodnja bila prisutna da bi ih ozdravljala. Ili nazočna da bi ih iscijelila. Aleluja. Znači, sila je bila prisutna. Oni su bili tu, oni su znali zakon, oni su znali riječ, oni su znali neke određene stvari i sila je bila prisutna. Koja sila? Sila koja ih ozdravljala. Sila koja je sad prisutna ovdje. I koju smo osjećali i kroz slavljenje. Sila je bila prisutna, ali njima očito to nije puno značilo. Ona je bila prisutna, ali njima to nije djelovalo. Zašto? Zašto nije djelovalo? Da li je sila Gospodnja tako slaba za njih? Oni su tražili grešku. Ne piše da je niko bio iscijeljen, nego piše da je ta sila djelovala i privlačila nekoga koji je bio izvana, koji je bio izvan prostorije. Oni su bili unutra, ali oni su došli tražiti grešku. Ali bio izvana, neko koji je bio gladan, neko koji je vjerovao da je ta sila prisutna i oni su došli na krov i spustili čovjeka dole sa krova. Jer postojalo to očekivanje, to nevjerojatno očekivanje, ta vjera je bila podignuta na toj razini da su oni znali, ako to samo napravimo, nema veze koliko ima muke, nema veze što moramo napraviti, ali moramo doći tamo. Moramo doći tamo gdje je sila da bi primili to što Gospodin ima. Toliko veliko očekivanje. I što je Gospodin rekao nakon par stihova, kaže u 20. stihu, i kad je vidio njihovu vjeru, rekao mu je: čovječe, gresi tvoji su oprošteni. Grijesi tvoji su oprošteni. Bog je u ljudskom tijelu koji je odlučio kroz Isusa pomiri svijet sa sobom, izgovorio svoju riječ i rekao je: grijesi su ti oprošteni. I šta su rekli pismoznanci farizeji?
koji su samo čekali, tražili grešku, koji su znali pismo, rekli su, počeli su promišljati, tko je ovaj koji govori hule? Tko može opraštati grijehe osim Boga jedinoga? I tradicija i religija imaju tu sposobnost gašenja sile Božje i traženja greške. Se slažemo? Oni imaju tu sposobnost imati iskrivljeno gledanje i poznavanje pisma bez sile Božje i tražiti načine da se suprotstavljaju Božoj prisutnosti. To radi religija. I religija se drži zajedno, misli da je snažna, ima kombinacije, ima korupcije, možda ima infrastrukturu, možda ima snagu u financijama, možda ima snagu u nekretninama, ali nema snagu Božju. Nego šta se dogodi? Kad se snaga Božja događa, traži načine da ju progoni. Je tako? Ona želi to zaustaviti. Postoje tri kvasca koje Biblija govori. Govori o religijskom kvascu, odnosno govori o kvascu Saduceja, Farizeja i Herodovom, koji su religijski kvasac, tradicijski kvasac i politički kvasac. To su tri kvasa gdje malo primiš i napuhnete. Napuhnete. Ti znaš bolje i ne prepoznaš silu koja se događa. Ja kad govorim o religiji, ne govorim o katoličkoj religiji, nego govorim o katoličkoj, o pravoslavnoj, o protestantskoj, o evangelističkoj i o bilo kojem obliku religije koji se uvuče u tijelo Kristovo i pokušava remeti stvari. O bilo kojoj crkvi gdje dođe taj religijski duh i počne ometati stvari gdje ne dozvoljava sili da se kreće. Se razumimo? Amen. Jer religija čini nešto što koči Boga da napravi. I to može biti islam, može biti bilo šta. Bilo šta, sve je to isto. Zašto? Jer nekad, ok, da razjasnimo možda ljudima koji gledaju, mi bolje razumijemo stvari, jer sad koristim neke svoje terminologije. Ako otvoriš enciklopediju, onda će pisati religija, kršćanska religija, islamska religija, ovo religija, ono. I to se ne smatra nekim negativnim pojmom. Ali mi razlikujemo religiju od čega? Od života. Mi razlikujemo religiju od života. Mi razlikujemo formu ili ono što čovjek je oblikovao od onoga što nam je Isus dao. Jer Isus nam je nešto dao. A to što nam je dao čini promjenu. Jer šta nam je dao? Samog sebe. Aleluja. Dao nam je život Božji. Život vječni. Prirodu Božju nam je dao. I tu ne postoji religija. Kaže u Efežanima 5.30, jer smo udovi njegova tijela, od njegova mesa i od njegovih kostiju. Kakva je to religija? Kaže Ivan 3.6, koji govori o novorođenju, kaže, što je rođeno od tijela, tijelo je, a što je rođeno od duha, duh je. Ti si rođen od duha, na novorođeno duha. Rođen si od riječi, koja je duhovna riječ Božja izgovorena. Ti si postao novo stvorenje i otac tvoga duha je nebeski Bog. Amen. Kaže, u dijela 17.26 i od jedne je krvi stvorio svaki ljudski narod. Od koje krvi? Od Kristove krvi. I kaže, zato da prebiva po svem licu zemlje, te je unaprijed predodredio određena vremena i granice njihova prebivanja. Da bi tražili Gospoda, ne bi li ga kako napipali ili našli, premda nije daleko ni od jednog od nas. Zašto nije daleko? Jer u njemu živimo i mićemo se i jesmo. Kako su to rekli i neki vaši pjesnici, jer smo i rod njegov. Mi smo u njemu, on je u nama. To je život, to nije religija. To nije filozofija. I zato postoji sila, kad izgovaramo tu riječ, zato postoji sila koja se oslobađa. I čini promjenu. U našim tijelima, u našim mislima, u našim emocijama, u našim okolnostima, u našim životima, svugdje oko nas. Aleluja. Ako imaš očekivanje, stvari se mogu promijeniti. Rođeni smo te riječi, primili smo njegov život. Mi nismo firma, mi nismo denominacija, mi nismo neki kršćanski oblik. Mi smo tijelo Kristovo. To što mi imamo neki određeni naziv, to je platforma po kojoj funkcioniramo, koja nam omogućuje da se krećemo.
Može biti to Kristijan internacionalno, može biti doksa, može biti neko ima neku, može biti bilo šta, ali postoji duhovno tijelo Kristovo koje je posloženo po određenoj strukturi i koje funkcionira na način koji uopće nema veze vani stvari koje se događaju, koje su duhovne stvarnosti koje se oslobađaju. I mi oslobađamo određene milosti koje nam je Bog dao i koje mogu, koje se mogu proširivati i mogu raditi stostruke plodove. Stostruke plodove. Jer ta riječ pada na dobru zemlju i onda urađa nečim novim. I nastane ubrzanje. I nastane plod, nastane multiplikacija. Bog je to odredio na jedan način. Mi možemo koristiti elemente neke kao platformu, to su nam alati u pomaganju da dostižemo nove ljude, da ih činimo učenicima i da tijelo Kristovo raste. Mi svi imamo pomazanje Duha Svetoga. Amen. Duh Sveti je osoba koja je došla u tebe i mene. Amen. I znaš to? Duh Sveti je u meni, možeš reći. Ja imam Duha Svetoga. Ali nemamo svi istu mjeru milosti. Danas ćemo to malo objasniti. Ti ne trebaš više pomazanja. Neki ljudi govore, dvostruko pomazanje, trostruko pomazanje, to uopće nije biblijski. Dvostruko pomazanje koje je tražio Elizej od Ilije je bilo daj da prvi sin je trebao dobiti dvostruki, duplo više od onih drugih sinova. I on kad je tražio daj da budem ja taj, on je njemu govorio daj da budem tvoj nasljednik. Jer je Ilija imao učenike, imao je proročku školu, imao je učenike i rekao daj, ja želim biti tvoj nasljednik. Ja želim biti onaj koji će tebe naslijediti, a ne ovi drugi. To je on govorio. A ne da će on dobiti dvostruko, onda neko broji, kaže ima dvostruko više čuda u Bibliji, ovo i ono, po broji, pa ćeš vidjeti da li ima. Da je Elizej radi duplo više, tako dalje. Pomazanje je Duh Sveti. Duh Sveti je pomazanje. A ono što ti trebaš je više milosti. I sad, naravno, slušajte nekog drugog ko govori, pa će vidjeti neko djelovanje duha, pa će reći vidjeti to je od pomazanja. Naravno, jer milost proširuje da pomazanje postaje djelotvornije u određenim područjima. Sad, naravno, kako ko objašnjava, ali ako tebi se ovo razjasni, onda ćeš razumjeti jasnije kako stvari funkcioniraju. Jer imaš pomazanje, znači imaš Duha Svetoga kompletnoga, puninu, nemaš komadić njegov, razumiješ? A zašto onda ne funkcioniraš u svoj punini onoga što Duh može? A Isus ti je rekao da možeš činiti djela veća nego što je On činio. Zbog čega? Jer trebaš milost za neke stvari. Da biš onda hodao u vjeri i kretio se u određenim stvarima. Amen. Mi sad trebamo milost za proširenje. Trebamo milost za proširenje, trebamo milost za strukturiranje, za moći primiti više. Trebamo prave partnere, trebamo prave službenike, osnažene službenike. U ovom prostoru smo još nekoliko mjeseci samo, idemo u novi prostor. Trebamo, nove stvari se događaju. Milost se treba proširiti. Mi ne trebamo nekog znanja, neke filozofije, mi trebamo više milosti. Aleluja. Mnoge koje svijet ne prihvaća, Bog prihvaća. Mnoge koje religije ne prihvaćaju, Bog prihvaća. Mi trebamo milost da se otvori nova dimenzija u kojoj možemo se kretati. Kako bi mogli proširiti prije svega naše umove. Jer ako nemaš proširen um na mogućnosti, kako ćeš imati očekivanje od onoga što ti Bog želi dati? Ako je tvoj um zakočen od prošlih iskustava ili utvrda, Bog ne može nizniti u tebe nešto što ti ne možeš ni vidjeti. Ti trebaš milost da ti proširi i um i tvoje razmišljanje. Kako ćeš ući u nešto ako te toliko stvari koči iz prošlosti? Šta god da to je. Aleluja. Ne može svatko pokretati crkve, mreže, pokrete. Pastori, na primjer, to ne mogu. Zašto ne mogu? Jer imaju određenu milost. Nemaju milost te širine koja im omogućava da razmišljaju na određen način. I to ne znači da su pametni ili gluplji. To znači da im je Bog dao određenu mjeru milosti u kojoj mogu operirati. Amen. Svatko je dobio određenu mjeru milosti. To moramo razumjeti. Ako i apostoli i proroci ne pokreću crkve,
Viđenje je limitirano. Dostigne do jedne razine i tu stane. Ne može ići dalje. Neće se dogoditi ekspanzija. Zašto? Jer ne postoji milost data za to. Razumijemo o čemu govorimo? Amen. Postoji milost za proboj, za kretanje, za proširenje, za pionirski rad, koju nema svako. Nema svako, jer je Bog dao to na određene načine. Ljudi se čude nekad, kako smo mi narasli tako brzo u 2 godine, kako se stvari događaju ovako i onako, to je milost poziva, to nije slučajno. To nije slučajno. To je Bog, odnosno Isus Krist, je dao svoju određenu milost i stavio ju ljude gdje bi ti ljudi onda mogli tu milost osloboditi i raspodjeljivati dalje drugim ljudima. I onda se drugi ljudi koji imaju isto drugu milost povežu i onda nastane jedna multiplikacija određenih milosti koja oslobađa određene stvari u okolnosti i tako dalje, tako dalje. Sad nam trebaju pastori također. Trebaju nam pastori koji se trebaju podići da mogu služiti ljudima. Da je ovo pastoralna crkva, tu ne bi dolazilo novih pastora, novih proroka i apostola, to bi bilo limitirano. Zašto? Jer pastor ima određenu milost i onda on ne razumije tu određenu neku širinu. I onda kaže, aha, sad će doći prorok u crkvu i prorok će prorokovati ljudima i onda neće više tražiti mene. Tako pastor može razmišljati. On je uplašen od proroka. A apostol kaže, neka svi prorokuju, haleluja. Ima čuvanje posla, je tako? Apostol uživa sa prorocima, proroci uživaju sa apostolom. I to je ta milost koja onda čini stvari na drugačiji način. I onda razumije i želi nove proroke, i želi nove pastore, i želi da se novi ljudi podignu. Pa ko će to žetvu sve nositi? Ko će nositi sve ono što Bog radi u ovom vremenu? Trebamo ljude koji se osnažuju. Aleluja. I evangelizatore također, i učitelje, i sve što nam treba. Pastor bi se bojio nekih određenih stvari. Zašto? Jer ima određenu milost u kojoj može hodati. Amen. Ta milost je došla od Boga, rekli smo. I onda, šta se dogodi? Okupe se ljudi i službi, okupe se i pastori, i apostoli, i proroci, određene milosti koje je Bog dao i nastaje skup zajedničkih milosti. Pod apostolskom kapom. I onda se događaju dramatične promjene u duhu. Događaju se dramatične promjene koje izazivaju tamu, koje uništavaju đavolska djela, koje razotkrivaju, koje donose svjetlo. I onda to se događa, u gradu se nešto mijenja. Događa se nešto, u gradu ima drugim se mijenjaju. Onda se nešto u državi počne mijenjati. Mi moramo razumjeti silinu Božje snage i njegove milosti koja mijenja okolnosti u duhovnom, koje se reflektira onda i na sve ostalo. Ja mogu imati, na primjer, apostolsku viziju. Ja kad govorim o viziji, ljudi nekad ne razumiju. Mislim da je to vizija kao što je to, na primjer, u svijetu za neki projekt. Što isto može biti od Boga. Ne ograničavamo ništa, aleluja. Ali ta vizija je u stvari također Božja milost. Da li razumijemo? Ta vizija je Božja milost jer je Božji smjer koju netko prima i onda oslobađa. I onda drugi ljudi se također priključuju sa njihovim milostima u viziju i lakše se kreću u onome što oni nose i su dobili. Objasnit ćemo sad to. Govorili smo o tom proširenju uma, o proširenju razumijevanja. Jer netko ima određeno razumijevanje i treba mu još neko šire viđenje da on može u tome biti uklopljen i da može funkcionirati. Ljudi se često trude ili bore sami da nešto rade, ima ih takvih mnogih po Hrvatskoj, i onda se bore sami nešto, pokušavaju napraviti i ne uspiju. Dođu do neke mjere i dalje ne mogu. E baš zato postoji napravljen sustav od Boga, gdje postoji apostolska kuća, gdje onda postoji taj jedan smjer šire vizije gdje se svatko može uklopiti. Ajmo to objasniti na ovaj način. Ako je netko sa sela i cijeli život je živio u tom selu, znači ne govorimo ništa protiv nikoga, da ćemo i primjer iz grada. Ako je netko sa sela i cijeli život je živio u tom selu, nikad nije bio u gradu, nikad nije bio nigdje drugdje, on razumije jednu određenu atmosferu. Je tako? I ne razumije druge atmosfere. Njegov um nije proširen na to. Ako je netko iz grada,
i nikad nije bio u drugim gradovima, on ne razumije šta se tamo drugačije događa. On ima jednu atmosferu u kojoj živi. Ajmo još proširiti. Ako je netko iz Hrvatske i nije nikad bio niti na drugoj državi, on razumije atmosferu iz Hrvatske i to je ono što razumije. Ne razumije da postoje i druge atmosfere. Jesi razumijemo? Znači, um je u određenom dosegu. Isto tako ljudi koji putuju... Ja sam 3 mjeseca živio u Hong Kongu i Kini. Ja sam mjesecima nakon toga imao slike, atmosfere, stvari koje su mi se prilagađale u meni, gdje Bog razbio moje utvrde. Onda sam bio po Europi, po Africi, po Americi. Bog je na meni razbio i razbio i razbio utvrde neprestano, dok jer je nešto radio na meni. Proširivo je moj um, proširivo je moje razmišljanje. Ja ne kažem da sad svi moraju ići po svijetu i tako dalje, jer postoje određene milosti, također zbog poziva koje je Bog radi na svakome na određen način. Ali poanta je da Bog želi proširiti tvoj um, jer kad ti proširi milost, u tebi se mora promijeniti način tvog razmišljanja. Način tvog razmišljanja će se proširiti i nešto će se slomiti u tebi. Nešto se mora slomiti, nekad to može izgledati kao proces koji te pritišće. Govorili smo kako Isus lukav. Kako Isus nekad dođe na određene načine i dovodi te u neke određene situacije gdje se nešto dogodi i onda nastane proboj. Nešto se proširi u tom razmišljenju. Aleluja. U meni su se također tako razbijale utvrde. Dosta dugo. Ako si bio samo u jednoj crkvi, ti znaš samo tu atmosferu. Amen. Neki su prošli sve crkve pa su vidjeli sve atmosfere, pa su donijeli neke zaključke na osnovi toga. Ja neću reći da je ovo jedina crkva od Boga, znači to nema nikakve veze sa time, ali hoću reći da postoje razlike u atmosferama, postoje razlike u milostima zbog ljudi koji vode i postoje razlike u nečemu što Bog radi. Aleluja. A šta ako se sve potrese odjedno i nastane sad rat, i ljudi se moraju razbježati. I mnogi su to doživjeli, doživljavaju. Neki od vas ste ovdje možda isto prošli neke stvari. Gdje će biti naš oslonac? Gdje će biti naše povjerenje? I dalje, Božja milost rješava sve stvari. Ali mi smo kušali Božju dobrotu. Mi smo kušali Božju dobrotu. I neprestano kušamo. Neprestano imamo taj ukus njegove prisutnosti. I znamo kako djeluje sa nama. Nekad nas male distrakcije žele izbaciti iz toga, ali mi se moramo vratiti na ono neprestano. On je neprestano ovdje. On je neprestano u meni. Ja sam u njemu. Oko nas. Sa nama. On te štiti. Postoji na tebi nešto što ti otvara puteve. Ali tvoj um, nekad đavo dolazi šapta tvom umu neke lažne stvari i želi te odmaknuti od toga. Da ne proširiš razmišljanje. Da ne vidiš ono što Bog ima za tebe. I Bog nas odvodi na razna mjesta, na razne situacije. Da bi došli do toga, do te spoznaje, da bi bili prošireni kako nas on želi. Možda se nešto trese trenutno u tom životu. Ali da li si voljan ili voljna vjerovati potpuno i predati svoje srce njemu? Šta tražiš u crkvi? Danas sam stavio baš onu izjavu od Johna Wesleya koji je rekao: daj mi 100 ljudi koji ne mrze ništa osim grijeha i koji svim srcem vole Gospodina, ja ću promijeniti svijet. I ljudima to možda zgleda da je malo, ali daj razmisli o toj dubini. Kad milost dođe, ona proširuje. Ona proširuje tvoj um, tvoje financije, tvoje vizije. Proširuje tvoje razumijevanje, tvoju radost, tvoju zahvalnost, tvoju molitvu. Ona proširuje sve u tebi. Mi smo svi dobili određenu mjeru milosti. U toj mjeri imamo blagoslove, naklonost. Ako vidiš svoju mjeru, svoj metron, moći ćeš se kretati u tome. Moći ćeš biti u radosti sa Bogom. Moći ćeš rasti. Postoji opipljiva milost koja je oko tebe. Ako si primio Isusa, već si primio milost. To moram naglasiti. Da ne bi neko tu sad objašnjavao da ja govorim neke razno razne nove teologije. Ako si primio Isusa, primio si već milost. Ali ona se još proširuje na razne načine. I danas ćemo proći neke danas. Da li bi ti želio da se proširi milost u tom životu?
Amen. Ja isto. Djela 4.33 kaže: i velikom su snagom apostoli davali svjedočanstvo o uskrsnuću gospodina Isusa i velika je milost bila nad svima njima. To velikom snagom, to je riječ mega dinamit. A milost je mega karis. Znači, to je velika snaga, velika sila, velika milost je bila na svima njima. Zašto je bila ta velika milost na svima njima? Zašto je bila ta velika snaga nad njima? Jer je to bila milost zajedništva. Milost pokrova, kako ljudi govore. Jer primio si milost od Isusa, ali u zajedništvu, u pokrovu, postoji još jedna nova milost. Odnosno, još jedna zašto, još jedno proširenje, još jedan tijek koji gospodin odredio na taj način. I onda ta velika milost dođe na tebe. Milost dođe na nas, dođeš tu unutra, dođu neke ljudi unutra u slavljenju se isijele. Ili vide vizije, ili stvari im se počnu događati. Ili dođu već plaću, ili se tresu, ili dođu 7 dana počnu imati snove koje nisu nikad imali. Počnu vidjeti vizije, počnu vidjeti Isusa. Niko niti možda nije molio za njih. Razumijete što hoću reći? Jer postoji milost nad kućom. Postoji sila koja je prisutna za isciljenje, za oslobođenje. Postoje stvari koje se događaju radi pokrova koji je ovdje. I onda neko se priključi i milost mu se odjednom proširi. Stvari naklonost dođe u drugoj mjeri. Postaješ privlačan ljudima u nekim stvarima. Počnu se otvarati putevi. I naravno, ti opet možeš pogriješiti. Nije to sve samo automatski. Možeš ti opet biti po svome. I po starim utvrdama. Ali gospodin želi neke stvari promijeniti kod tebe. Kada ljudi govore o pomazanju, to sam govorio prije, i o duplom, to ne postoji. Duh Sveti je jedan, ali milost se povisuje. I onda se pomazanje pokreće u drugačijim razinama i dimenzijama. Jer se otvori nova razina djelovanja, razumijevanja, kretanja. Mudrost Božja je aktivna na određen način. Mudrost je duh, da li znaš da je mudrost duh? Amen. Primiš duha mudrosti i odjednom vidiš stvari kako nisi vidio prije. Salomon je primio mudrost. Salomon je primio mudrost. On je imao rješenja za sve situacije. Mudrost je govorila kroz njega. Ne znam da ste čitali kako je izgledao taj hram koji je napravio. To je sve bilo obloženo zlatom. To su šume donosili ono na tone, na ne znam šta. Stvari su bile obložene zlatom. Kerubine unutra radio zlata. Neko bi se pobunio odmah da mi stavimo kerubine danas. Ali to nije potrebno, jer smo mi hram. Aleluja. Mi smo hram. Hodanje u tim dimenzijama, to ne može razumjeti svako. To ne može razumjeti svako i ne može se svako kretati. Ali kad krećeš u određenoj mjeri, Bog će ti proširivati stvari. Probaj emitirati ono što ja radim i vidjet ćeš ako nećeš moći uspjeti. Osim ako nemaš tu milost ili taj poziv. To nije do moje pameti, vjeruj mi. Nije do moje pameti, nije do moje edukacije. Nije do moje edukacije. Postoji određena milost. I neki ljudi pokušavaju emitirati, ali ne mogu. Ne mogu, jer je Bog postavio stvari na određen način i na određen red. Ima ljudi koji se trude danonoćno i ništa ne događa. Ima ljudi koji pokušavaju godinama podići crkvu i ne mogu povisiti broj ljudi. Radi čega? Što misliš? Radi milosti. Radi milosti. Jer možda nemaju milosti. Ljudi misle da mi puno radimo, ali ne radimo toliko puno koliko se stvari događaju. I ne bi ni mogli neke stvari raditi da nemamo milost za to. Ja nekad evo, nismo se ni bavili sa novim ljudima, nismo imali kapacitet, nismo znali šta ćemo. Sad već imamo viziju, otvorila se vizija, otvorilo se otkrivenje za nove stvari. I dolazi veći prostor. Trebamo snažiti one koji služe. Trebamo radnike na polju, ali milost Božja je ta koja povećava stvari. Jer ništa ne bi mogli dobiti, ni prostor, ni ništa, bez milosti. Ona čini rast, ona donosi opskrbu, ona otvara puteve, ona povezuje ljude. Ima ljudi kojima dolaze novci na nevjerovatne načine. Da ni ne oru, ni ne kopaju. Aleluja. To je milost također.
I onda postoji dar davanja, mogu se i povezati sa crkvom u raznim stvarima. To Bog poveže, to je opet milost. I onda se stvari događaju i se kreću. Ako se zajedno složimo na Božju svrhu u našim životima, za ovu generaciju, onda radimo plan onoga što Bog želi sada osloboditi. Sada osloboditi. Milost koju sada želi osloboditi u ljude oko sebe. Jer Bog je sa nama i za nas. To moramo razumjeti. Amen. Ti možeš imati pomazanje koje ti pomaže kad se krećeš u poziv. Šta to znači? Svi imamo poziv. Svi imamo poziv. Svi imaju poziv da evangeliziraju, da dosežu ljudi za Krista, svi mogu moliti, svi mogu u darovima se krediti, tako dalje. Ali postoje neki druženi pozivi koji su neke druge milosti, to znamo iz Petrovskih službe. Sad ćemo malo proći te stvari. Ali može doći, na primjer, krećeš se u pozivu i Bog će nešto napraviti zbog pomazanja. Ali postoje stvari koje su izvan tvojih mogućnosti, to je milost. Može doći bend slavljenja ili propovjednik koji ima milost za stvari, koji možda nije dobar govornik, koji možda, moj sin nije mogao govoriti. Apostol Pavel kaže, isto nije bio tako vješt u govoru. Ali dođe i milost je takva već prisutna da ne mora ni govoriti. Da neko ne mora ni pjevat, ali već je to pomazanje koje se oslobađa zbog milosti koje je na tim ljudima. Mi moramo početi gledati ne fizički, nego duhovno na stvari. Jer kad duhovno gledamo, onda ćemo i povući ono što Bog ima za nas. I moramo se otvoriti duhovne oči da počnemo razlikovati na određene načine kako stvari idu duhovno. Što više smo mi u molitvi, što više sagledavamo, što više se poravnavamo sa duhom, to lakše možemo se kretati u određenim stvarima. Jer će nam stvari biti prirodnije. Jer smo mi smo sad neka nova vrsta ljudi, neka nova vrsta koja drugačije funkcionira. Moramo naučiti kako hodati. Moramo znati da mi ne molimo da bi nešto dobili, nego molimo zbog toga što je to naš način funkcioniranja. Kao što čovjek diše, tako novo stvorenje čovjek u Kristu moli. I diše i moli, aleluja. Tijelo diše, a duh moli, aleluja. Isus je dao darove ljudima. Kaže u Efežanima 4.7. A svakome od nas, sad govori o drugoj nekoj milosti, kaže, a svakome od nas dana je milost po mjeri Kristovog dara. Znači, Kristov dar, imamo dar Duha Svetoga, darove Duha Svetoga, imamo darove Oca, imamo darove Krista, za one koji ne znaju. I sad kaže ovdje, dana je milost po mjeri Kristovog dara. Zato govori, kad je uzašao na visine, odvojio sužnje u sužanstvo i dao darove ljudima. A kojim darovima ovdje govori? O kojim darovima? Znači, on je dao ljudima, druge ljude kao dar, po milosti, po mjeri Kristovog dara. To su, i vidimo vidjeti dalje u 11. stihu. I on je dao jedne za apostole, jedne za proroke, jedne za evangelizatore, jedne za pastire, jedne za učitelje. Milost je dana u skladu sa mjerom tih darova. Ajmo to objasniti ovako. Može biti pastor u gradu kojeg je postavila neka denominacija, ili svećenik u crkvi. Nekad je bilo, znate, sigurna plaća ako ideš u vojsku ili ako ideš za svećenik, ili tako. I onda su ljudi sa sela ili iz grada ili iz bilo gdje slali nekoga iz svoje obitelji, ili ti za svećenika imaš sigurnu plaću, imaš smještaj, imaš cijeli život, ovo i ono, ali ti ljudi možda nisu imali poziv. Može biti da neko imao, ali možda nisu imali poziv, i tako. Isto tako, postoji, na primjer, institucija, denominacija, bilo kog tipa crkve, protestantske, evangelističke, koje god, i postavi nekoga za pastora. Ali nema milost, nema taj dar Kristov kojeg je on dao, njegovu milost. I šta se dogodi? Stvari se ne događaju. Ili se događa kao neki politički klub, gdje ne postoji sile. Ili imamo drugi primjer, gdje postoji poziv, ali osoba možda nije još istrenirana. Nije još osnažena, nije još poslata, nije još prošla kroz neke stvari kako Gospodin ono želi da se stvari dogode. Jednostavno, milost nije oslobođena u ljude. U jednom slučaju nije oslobođena jer ta osoba nema milost. Se razumimo? Pa stavimo, ajde staviti mog brata, ajde staviti mog strica, tamo nam treba u onom selu pastor, tamo nam treba u onom selu ovo i ono, i onda napravimo ljude koji nemaju za što osloboditi. Nemaju što osloboditi jer nisu dobili. I možda oni imaju Krista, možda imaju, ajmo reći da imaju, ali postoji nivo milosti u kojoj oni mogu hodati. I njihov um ima tamo doseg. I onda ima tri čovjeka. Zašto ima tri čovjeka u crkvi? To je doseg. Nisi dobio milost za neke određene stvari.
Zato što na pozornici stoji osoba koja ne bi trebala biti. Zato imamo i gradove u Hrvatskoj i na Balkanu gdje crkve nisu nikad postavljene na apostolsko-proročko, gdje nema poravnanja i sve je limitirano. Sve je samo u mjeri onoj koje se vidi i koje se zna. I onda ljudi misle da mi govorimo sada da se pravimo pametni ili ne znam šta, ali ne razumiju, ti ljudi ne razumiju milost. Ti ljudi ne razumiju milost. To nije do pameti, nije do pametovanja ni filozofiranja. Ne razumiju pozive, ne razumiju širinu riječi. Ne razumiju to razumijevanje, tu razdjubu koju Gospodin dao i stavio u određene ljude. Sviđalo se to nekome ili se ne sviđalo. A ti određeni ljudi imaju zadatak da oslobode to također u druge ljude. I da drugi ljudi mogu hodati u istim tim milostima. Razumiješ ako to je zanimljivo? Znači, ti drugi ljudi misle, aha, čekaj, a zašto mi nemamo poziv? A zašto mi isto nemamo poziv? Pa čovječe, ti možeš hodati u tim milostima, a nemaš tu odgovornost koju moraš imati za sve to održive. Što nije to super, haleluja. Znači, može biti još bolje. Haleluja. Neki vole religiozne obrasce. Neki ne mogu ni birati drugačije, jer su zahvaćeni religioznim duhom. Jer su zahvaćeni određenim razmišljenjima koji hoće. Zastrašivanjem možda, manipulacijom. Religiozni duh, ljudi, kad kažu religiozni duh, to ne zove tako strašno. Tako. Pa religiozni duh, dobro, ajde, to je Isus. Razumiš? To se Isus pojavlja isto u rečenicama. Religiozni duh je vračarstvo, demonski duh, koji koristi elemente kršćanstva još i gori. Jer ako ti neko govori o šivi i o ne znam čemu, onda razlikuješ. Ali ovo ti je još gore. A isti religiozni duh. Mi nikoga ne strašimo i nikoga ne zadržavamo. I nikoga ne prisiljavamo da bude u crkvi. Ako ode 10, doći 100. Ako ode 10 ljudi, doći 100. Svatko je slobodan otići kako god želi. Ali oni koji su sa nama, trebamo funkcionirati zajedno kao jedno. Zašto? Ne radi toga što se mi prisiljavamo za to, nego radi toga što je Bog nam dao slavu. Dao nam je slavu koju je primio od Oca, da bi bili jedno kao što su i oni jedno. Da mi osjetimo to jedinstvo, da mi razumimo što to znači, da mi razotkrimo tu misteriju Kristovog tijela i da nam se još više Krist radi toga razotkrije. I zbog toga će nam se isto povećati milost, vidjet ćemo kasnije. Haleluja! Znači, postoje principi na kojima se milost povećava. Da li imaš očekivanje? Šta te limitira da biš primio? Jesu ti neke riječi? Možda ti se ne sviđa moja frizura, na primjer, ako je to od mene. Nemam još frizera, idem ovako, gdje mi najbrže. Neko je možda nešto rekao, milost je prenosiva, aleluja. Može se proširivati. Sad ćemo vidjeti također neke stvari. Postoji rasporedba milosti za osloboditi u mjeri datoj nam od Krista. To nisam kupio u Kauflandu, niti sam kupio u Americi. To je nešto što ti Isus daje. Niti je netko mogao odrediti pozive i reći, e vidi sad, onaj nam se sviđa, ajde on će biti apostol. Vidi, onaj nam se sviđa, on će biti pastor. To ne postoji. To ne postoji. Nitko od ljudi ne određuje pozive. Od ljudi mogu samo prepoznat pozive. Samo prepoznat. To Bog daje. To Isus daje direktno. Isus daje direktno. Ljudi plaše onda okolo. Plaše, onda religijske stvari plaše okolo. Demoniziraju ono što je od Boga. I to nije dobro. Aleluja. Jer ljudi sami sebi koče sudbine. Bez da je niko ništa protiv njih misli ili moli. Jer niko ne, od nas niko ne misli ni ne moli ništa protiv nikoga loše. Nego blagosliljamo svih i apsolutno želimo da se Božja riječ proširi i pokreće. Ovo nije riječ za svakoga. Ovo je riječ za zreli. Moja milost, milost koju sam ja primio, to je milost od Gospodina, je došla i do tebe. I doprinjet će da će milioni ljudi se spasiti kroz tebe. Kako sad misliš to, Marinko? Pa nekome si služio, nekome si nešto rekao, za nekoga si molio.
To će, ako gledamo lentu vremena, ako Isus ne dođe sutra, postoji lenta vremena, gdje će taj drugi nekome drugome reći, taj drugi će nekome drugome reći. Ovaj jedan tamo iz te linije koji si ti molio, će sam dovesti milijone možda. Razumiješ, znači postoji jedna interakcija tijela, postoji milost koja se oslobađa za razne stvari. Nekoga si ohrabrio, neko je htio odustati od službe, ti si ga ohrabrio. Za nekoga si molio, on ni ne zna da si molio. Razumiješ, kako to snaga tijela nevjerovatna. Postoji lenta vremena, mi moramo razumjeti. Milost se oslobodila. Neki će sami ovdje biti opremljeni za stotine tisuća, ako ne i milijone. Neki sami ovdje. Samo gledaj šta će biti za 5 do 10 godina. Samo gledaj. Mi još uvijek moramo držati ljude na lancu. Jer nemamo dovoljno velik prostor. Jer ne ohrabrujemo toliko ljudi ni za evangelizaciju, ni za ništa. Jer ne znamo šta bi. Aleluja. To su dobri problemi. Ili izazovi. Jer me još i ispravljaju ljudi ono, za nje vrijeme. Kad ljudi dođu ovdje, znaš šta će vidjeti? Kad ljudi dođu ovdje, oni će vidjeti već jednu veću skupinu ljudi koja hoda u istom pomazanju. Skoro pa neće moći niti razlikovati ko je ko, jer će pomazanje biti toliko snažno i silno, da će već svi hodati na isti način. Razumiješ to? To tako treba izgledati, kad nastane jedinstvo u crkvi, kada ljudi uzrele, kad se osnaže. Gdje svatko već može moliti za oslobođenja, gdje svatko već može moliti za isceljenja, gdje svatko već zna kako pristupiti čovjeku da bi ga zadobio za Krista. Gdje svatko već zna kako kad dođe udarac, kad đavo udari, kako staje čvrsto i da ga ne puknu emocije, nego da gleda u stabilnosti. Bože, šta se događa? Šta se događa? Ma đavo, to nešto remeti, nešto misli. Ma nema veze, Bože, šta ćemo napraviti? Koji je korak sljedeći? Gdje su anđeli? Šta rade anđeli? Aleluja. To je ono što mi trebamo vidjeti. Milost osnažuje. Milost donosi naklonost na tebe. Stvari se događaju bez da ti se trudiš. Bez da se trudiš. Ti se više ne boriš, nemaš ni neprilike. Ono počinje teći. Počinje teći. Da li možeš promijeniti tvoj način razmišljanja na to? E, tebi se to može dogoditi. Ti možeš primiti ono nadnaravne financije. Ti možeš primiti izuzetno dobre vijesti. Kod tebe mogu doći ljudi koji ti trebaju za neke projekte. Da li možeš početi vidjeti na takav način? Kako milost dolazi? Vidjeli smo u zajedništvu, u pokrovu. Dolazi po daru Kristovom. Efežanima 4.7. A svakome od nas data je milost po mjeri Kristovog dara. I to govori o Petrovskoj službi, rekli smo prije. Znači, postoji poveznica sa pokrovom i postoji poveznicama sa ljudima također koji oslobađaju određenu milost. Jer ljudi ne razumiju taj dio pokrova. Ne razumiju koliko je to jedan nivo zaštite, gdje se tebi ne događaju loše stvari radi toga što si povezan sa zajednicom. Ljudi to iskorištavaju na krivo, ja znam, ali nema veze, sve je to biblijski. Ljudi iskorištavaju i govore krivo i o proročkim riječima, o svemu, ali nema veze, zato je to i dalje biblijski. Ja ti moram reći istinu. Jer ja isto imam poveznice. Ja ti neću govoriti o onome što ja ne činim. To tako funkcionira, tako je to Bog odredio. Zbog čega? Jer moramo biti nekome odgovorni. To je stav našeg srca, da možemo biti povezani. I vidi ovo, imaš više primjena u Bibliji, ali kaže u Brojevima 20.27. Kaže, i Mojsije je učinio kako je Gospod zapovjedio, te su se popeli na goru Hor pred očima sve zajednice. Tada je Mojsije svukao Aronu njegovu odjeću. U Starom Zavetu je ta odjeća simbol kao i plaštava, koje mi primamo kao neke određene plaštave, pomazanje, ili kako već ljudi zovu, određene milosti. I kaže, tada je Mojsije svukao Aronu njegovu odjeću, te je odjenio njegovom sinu Eleazaru. Dogodila se promjena strukture. I kaže, i ondje, na vrhu gore, Aron je umro. U tom trenutku. I kaže, zatim su se Mojsije i Eleazar spustili sa gore. Postoje pokrov od Mojsija i taj plašt koji je imao i kaže, gospodin, sad je promjena, sad dolazi novi. I on mu je skinuo i tada je umro na gori. Aron, koji je bio također Boži službenik i brat Mojsije. Postoji poveznica neka sa pokrovom koja ti pomaže da primiš određenu milost tog pokrova. Aleluja.
Ne govorim o tome ovdje, moramo to razumjeti. Ne govorim da se nekome uzelo pomazanje. I nekad ljudi kažu, e, ako napustiš ovu crkvu, otpusti od Boga. Samo ovo je prava crkva. Ako napustiš, otpusti od Boga. Ili, to su demonske laži. To su demonske. Ti nećeš nikad izgubiti pomazanje. Duh Sveti neće od tebe otići ako ti napustiš ovu crkvu. Me razumiješ? Samo ćeš se otkačiti od milosti koje nosi ova crkva, ovaj pokrov. Razumijemo tu razliku. Duh Sveti je s tobom i to nema veze s time. To nema veze s time. Niti će te iko proklinjati. Aleluja. Mislim ako da ohrabrim ljude da idu čestar. E, znam ako idu 10, doček 100. Aleluja. Nemojte nikada pomislim da ja govorim da ćete izgubiti pomazanje. To zaboravite. Milost ima svako osobno također sa tim pomazanjem od Krista koji je dobio. Ali postoji sad nove stvari koje isto Bog određuje na neki način. Priključi se negdje, postoji pokrov. Primaš određenih ljudi također, neke određene milosti. Jer je dao mjeru tih milosti tim ljudima i tako dalje, i tako dalje. I onda kaže, postoji ta rasporedba, o tome govorim. Netko je dobio tu rasporedbu određene milosti. Netko je dobio to nešto. Znači vidiš, već je poravnanje mega milost koja je na crkvi. Bam. To poravnanje već ti nešto daje. Već ti nešto otvara. Već primaš. Govorimo o duhovnim stvarima. O duhovnim stvarima govorim. Već je to neka razlika u duhu. A onda ima taj dio rasporedbe milosti. Kaže u Rimljanima 1.11. Apostol Pavo govori, jer čeznem vidjeti vas, da vam predam izvjestan duhovni dar za vaše učvršćivanje. Riječ ovdje u stvari, udjelim se bolje to govori i razumije. Znači kaže, to jest da se zajedno sa vama utješim zajedničkom vjerom i vašom i mojom. Jer ja sam sretan kad ljudi rastu. I mi znamo kad molimo za ljude i kad vidimo pomak, kad vidimo da se neko pomaknuo, da je nešto probio, da je poboljšao, mi smo sretni. I kad vidimo neke manjkove kod ljudi, mi molimo za to i želimo da se to razmakne, da se to oslobodi, da to pukne, da nemaju ta ograničenja. Aleluja. I postoji to udjeljenje određene milosti koje apostol Pavo želi udjeliti. I postoji ta čežnja također i za primanjem. Ja sam u startu malo i previše udjeljivo neke stvari, ali nisu bile ni vremene i sezone, pa bi Bog malo opametio. Jer nekad onda ljudi misle da su već tamo na kraju, a nisu još ni krenuli. I onda nastanu neke određene problematike. Ali postoji taj dio udjeljivanja po rasporedbi koju je Bog dao. I kad govorim o tome, govorim o Božoj milosti. Razumijete? O Božoj milosti. Ali Bog je odredio neki tijek, neki način tijeka. Haleluja. I mi se radujemo za svaku stvar. Znači, postoji mjera milosti koja je povezana sa pokrovom i koja je povezana sa službenicima Petrovske službe. I pratimo šuvijek. Nekima stvari rastu ili neke stvari su pukle, su se probile radi poveznice sa zajednicom. Aleluja. Ako radiš stvari i dalje na krive načine, krive obrasce i starog razmišljanja, i dalje će ti stvari škrive. Ali još uvijek osjećaš da imaš neku drugačiju zaštitu. Trebaš se poravnati i na riječ i na principe kraljevstva itd. itd. Ima tu malo više posla. Nije to tako jednostavno kako dođeš kod nekog vračara pa ti dobiješ odmah neku situaciju, pa samo prikopčaš i ideš dalje po svome. Rimljanima 1.11 kaže, jer čeznem vidjeti vas da vam predam izvjestan duhovni dar za vaše učvršćenje. Znači, prava riječ je udjeljenje, da vam udjelim. Čeznem za time. Ali da li ljudi čeznu da prime? Također, postoji obostrana stvar. Ako nema gladi, uzaludno je i polagati ruke na ljude. To je religijsko gubljenje vremena. Mora postojati određena glad. To je jedan od principa kraljestva za primanje. Jedan od osnovnih stvari. Jer glad, duhovno siromaštvo, to je ono dobro siromaštvo. Blago siromašnjima u duhu. Blago siromašnjima u duhu, kaže riječ. Neki prijevodi kažu blago siromasima. To je krivi prijevod. Jao siromasima. Blago siromasima u duhu. Oni koji žele još, žele više. Žele više Boga. To je, uvijek imaš tu glad. Nema veze na kojoj si razini. Uvijek imaš tu glad. Uvijek želiš Boga više. Aleluja. Da li je Isus bio limitiran kad je molio, a nisu svi bili sjeljeni? Šta misliš? Jer imaš onih koji kažu, zašto se ovo ne dogodi, zašto se ono dogodi? Naravno, rastemo u znanju i u milosti i u svemu.
Ali, da li je Isus bio limitiran kad se njemu nisu svi iselili? Kako? Ima još neki odgovor? Ovaj put je Tomislav u pravu. Isus je bio limitiran čime? Ne on kao on, ali bio limitiran tuđom nevjerom, tuđom sumnjom. Nije on bio limitiran, nije greška bila u njemu. Ali postoji nešto u očekivanju i u primanju koje njega kočilo da iz njega može izaći. Ja znam kad ljudi povlače iz mene kako stvari izlaze na drugačiji način. I kad pričam sa ljudima koji su onako možda veći službenici ili nešto, iz mene izlaze stvari koje sam nakupljio, proučavao, koje ja sam zaboravio da uopće postoje. Onda drugačije to izlazi van, kad me neko izazove, kad kaže Duh Sveti će te posjetiti na sve ono što si naučio. Ne? Postoje stvari koje izlaze iz tebe. Polaganje ruke nije jedini način udjeljivanja duhovnih darova, da li to razumiješ, da li znaš. Riječ je živa koja također može nešto osloboditi. Može će također donijeti iseljenje. Evo, Matej 8.8 ima primjer. Kaže, satnik je odgovoriš i rekao, gospodine, nisam dostojan da uđeš pod moj krov, nego samo reci riječ i moj će sluga ozdraviti. Ovdje je primjer ove iseljenje. Jer ja sam čovjek pod vlašću i on objašnjava kako razumije strukturu vlasti. On razumije da Isus izdaje naloge i da možda ne radi to on osobno, nego dođu neki anđeli koji to poslože. Razumiješ? Što je u mnogim slučajevima i istina, ne? Mi sad ne znamo na koji način će to sve se dogoditi, ali postoji struktura i znanje da je Isus kralj koji to nalaže. I taj satnik je to vidio i on je to razumio. I kaže, samo reci i stvar će se dogoditi. I kad Isus to čuo, začudio se i rekao onima koji su ga slijedili, u istinu vam kažem, ni u Izraelu nisam našao tako veliku vjeru. Očekivanje. Očekivanje koje onda otvori nadu. Koje onda vjera počne biti tako snažna da ne postoji druga opcija. Nemaš plan B. Samo taj plan A i gotovo. Filipijanima 1.7 kaže, kao što je ispravno da to mislimo svima vama, jer vas imam u svome srcu, sve vas koji ste sudionici moje milosti, kaže apostol Pavlo. Kaže, kako govori ljudima, kaže, vi ste sudionici moje milosti. To je naravno Božja milost koja je njemu data za disperzaciju, za onoga što je on morao osloboditi. Da li razumijemo to? Jer on je bio pravedni upravitelj milosti Božje. I on je mogao oslobađati. Znači, tu ne uzvisujem nikoga, ali tako funkcioniraju stvari. Ti možeš primiti milost također od Božjih službenika. Mogu ti se stvari proširiti. Druga Petrova 1.2 kaže, milost vam se i mir umnožili kroz spoznaju Boga Isusa, gospodina našega. Amen. Znači, možeš i sam otvoriti riječ, otvoriti knjigu, čitaš Božju riječ i gospodin će ti govoriti. Milost će ti se proširiti. Otkrivenja će doći. Možeš moliti, biti u prisutnosti, otvorit će se tvoje sposobnosti. Duh će te odvesti na razna mjesta. Amen. Što više upoznaš Isusa, milost ti također se proširuje. Rastiš u njoj. Kako onda se milost proširuje? To je sad zadnja. 4 stvari sam rekao danas. Očekivanjem primamo. Ali, znači, jedna stvar je pokrov, znači, priključenje zajednici. Jedna stvar je pokrov koja ti oslobađa određenu milost. Druga stvar je, može biti odijeljena. Može biti odijeljena od Petrovske službe. Treća stvar, da sam to već pročitao bio, samo malo da imam. Da, pročitao sam, ali nisam objasnio, ispričavam se. Znači, kaže, Filipinima 1.7, kao što je ispravno da to mislimo svima vama, jer vas imam u svom srcu, sve vas koji ste sudionici moje milosti. Znači, sudionici sa milosti od Pavla. Ajmo kad kažem, da to razjasnim, Pavo imao poziv za određene stvari koje treba napraviti. I ljudi koji su sudjelovali u tom pozivu, su primali također bili sudionici te milosti. Kad govorimo o viziji, postoji vizija koja je također Božja milost. I ljudi koji sudjeluju, primaju te milosti jer je Bog odredio da se ta vizija napravi
I onda svi primaju od te milosti da bi bili osnaženi da to mogu sprovesti. Amen. Znači, sudioništvo također donosi milost. I četvrta stvar, smo rekli, upoznavati više Isusa. Upoznavati više Isusa. Amen. Amen. Ti možeš postaviti svoju vjeru, znači vjerati uvijek u Boga, ne? Ali postavljaš onda i u principe koje je Bog odredio i od toga također povlačiš. Postaviš u principe koje je Bog odredio kao zajednica, kao pokrov nad kućom, kao sudioništvo u nekoj određenoj viziji, koja je Božja milost, itd. itd. I neka su trešnje i Bog nam želi dati više. Bog nam želi dati više. Aleluja. Bog nam želi proširiti, ja vjerujem, danas tu milost. Vidi, molili smo za sve i sve ono što smo molili, to sad imamo. Ako ste poravnati sa tijelom, sa kućom Božjom, onda pazimo na određene stvari. Neki ljudi također kažu, ma da, ja sam tamo u crkvi, ali ja svoju desetinu dajem siromasima. Kaže, riječ da je desetina sveta i daješ u kuću Božju. Možeš ti sijati u siromahe i nije to problem. Ali desetina je sveta, ide u kuću Božju. I onda tamo gdje ju daješ, tamo ćeš i primati. Znači, pošto je stvari neke koje je Bog odredio na određen način, milost nas prati i kada pratimo principe kraljevstva. Mi želimo Bogu dati sve. Mi želimo više njegove prisutnosti. Mi želimo da njegova prisutnost bude manifestirana neprestano. Evo, ja bih želio da možemo doći i da smo svi podešeni, da niko ne treba ništa ni govoriti. Da malo ostavimo tu muziku i da svi tu popadamo i da uživamo. Evo, zato čekamo taj tepih gdje imamo u drugoj zgradi, pa da možemo ležati i uživati u prisutnosti itd. Jer kad tražimo kraljevstvo, prije svega, ostalo će nam biti sve nadodano. Tu se ne radi o meni, morate razumjeti. Milost je nešto što je iznad mene, iznad našeg tima služenja, iznad svih nas, svih vas. Milost je nešto što je od Boga dato. Milost je njegova snaga, njegovo osnaženje. Zbog nje imaš naklonost, zbog nje se stvari povezuju, zbog nje se stvari događaju. Ljudi doživljavaju nadnaravne promjene u raznim aspektima svog života. Mi to redovito gledamo. To može biti milost kuće također. Mogu biti skinuti tereti odjednom, odrezani. Aleluja, vidiš. Takva je milost da još me tu, mi se smiju, razumiješ. Moj sin Gabriel, razumiješ. Aleluja. Više otkrivenja, više milosti. I Bog također odlučuje kome će dati svoje otkrivenja. Kome će dati određene misterije. Aleluja. Druga Petrova 1.2 kaže: milost nam se i mir umnožili kroz spoznaju Boga Isusa, gospodina našega, koji smo prije čitali. I kaže, pošto nam je njegova božanska snaga podarila sve što je potrebno za život i pobožnost, kroz spoznaju onoga koji nas je pozvao na slavu i krepost. Spoznavanjem njega, sad pazi ovo, da možda to objasnim slikovito. Spoznaš njega kroz riječ, kroz prisutnost, kroz odnos, kroz molitvu, kroz tijelo, kroz strukturu, kroz načine primanja, kroz načine odnošenja u zajednici. Znači, Bog ti želi to proširiti na razumijevanje Krista. Jer postoji tijelo njegovo, znači, imaš veću spoznaju o njemu samome kroz sve stvari koje ti se otkrivaju. Riječ ti se proširuje u većoj dimenziji i sila u njemu ti dala sve što ti je potrebno. Jer ona se pozvao na slavu i krijepost, po kojima su nam darovana vrlo velika i dragocjena obećanja, da po njima postanete sudionici božanske naravi. Po tim obećanjima koje su data u Kristu, koja su u tebi ispunjena i sva su da, po njima si postao sudionik božanske naravi. Postao si sudionik sa božanskom prirodom, sa božanskom prisutnošću. Ti i Isus imate istu božansku prisutnost u vama. Imate istu božansku prirodu. Duh Sveti je u tebi. Razumiješ što govorim? I kaže, umako si zbog toga pokvarenosti koje u svijetu radi požude. Jer požuda tijela te vuče na stvari svijeta i odmiče te od prirode Božje s kojom si povezan, da od nje primaš i da ona u tebi oslobađa određenu milost za sve stvari koje su ti potrebne. Amen. I kaže, u Mateju 21.21. Isus mi im je odgovorio rekavši,
U istinu vam kažem, ako imate vjere i ne sumnjate, učinit ćete ne samo to što se dogodilo sa smokom, nego ćete reći, pomakni se ovoj gori, pomakni se i baci se u more i to će se dogoditi. I sve što zamolite u molitvi, vjerujući, primit ćete. Wow! I ja sam ti nekad bio u vjeri i znam, moja žena još prije, koliko je bilo, ne znam, prije 90 godina ja sam imao ministri u Indiji, ja sam znao da ćemo otvoriti tamo neku službu u Aziji, pa ćemo raditi tamo po azijskim državama, pa ćemo imati službu u Africi. Sve sam to dogovarao sa ljudima, pričao, moja vjera je bila, ono, razumiješ, nije bilo granice. U Europi također ćemo imati centar, nisam niš ni kužio, razumiješ, ono. Ali ja sam imao tu vjeru, ja sam tome hodio, ja sam to slago s ljudima. Ja sam imao tamo stotine pastora u Indiji, to su neki ljudi koji su bili ozbiljni, koji su Daniel Kolenda ih je tražio, svašta. Znači ono, Bog je otvarao, ja sam mislio da to samo po vjeri ideš kako ti hoćeš. Ali ako nemaš milost za to, ili možda imaš, ali nije vrijeme. Nije vrijeme. Zato mladi nekad krenu pa misle, joj sve ta sad, ja sam bio luđi od svih ovih mladih sada. Ozbiljno ti govorim. I sad pazi ovo, jer govorimo o planini koja se miče po tvojoj vjeri. Kaže Zaharije 4.7. Što si ti, goro velika, pred Zerubabelom postaješ ravnica? On će izvući zagrobni kamen njegov uz poklike vapeći. Milost, milost za njega. Ako nemaš milost za nešto, ne možeš se kretati vjerom u tim stvarima. Ne možeš. Trebaš milost da biš onda se vjerom kretao u toj milosti koju si dobio. Amen. Amen. Možda će nekima to sve olakšati da ne moramo ići u stvari koje nisu za nas. Nemoj da se ljudi vraćaju tamo gdje više nisu. Idemo dalje. Milost se proširuje. Nemoj gledati nazad. Ja ti kažem, ja sam bio na Brijani od mnogih ljudi sada. Ali Gospodin me naučio. I sad se pitam, jer bi uopće to sve htio, ali vidi. Znači, nije do mene. Ako mi Bog u mene ili u tu milost raspiri, da je sad to neki trenutak, ja znam da će to onda ići lako. Ja znam da će to ići lako. Jer ako te Bog pošalje za milion, daće ti milost za milion. Ako te pošalje za 500 miliona, daće ti milost za 500 miliona. Nije do tebe. Moramo to razumjeti. Kad ti Bog da milost za nešto, On te osnaži za to. Ta milost te za to osnaži. Razumijete, to nema veze sa pomazanjem. Pomazanje svi imamo. Duh Sveti u nama svima. Aleluja. Hebrejima 4.16 kaže, pristupamo dakle hrabro prijestolju milosti da primimo milosrđe i nađemo milost za pomoć u vrijeme potrebe. Znači, mi također možemo direktno doći kod Isusa i dođemo i kažemo, Gospodine, treba mi tvoja milost za ovo vrijeme, za ovaj trenutak, za ovu situaciju. Jer imam vrijeme potrebe, treba mi pomoć. Bože, proširi mi milost, daj mi milost za to. I kaže da možeš doći hrabro prijestolju. Znači, ti imaš sad mogućnost u ovom dobu milosti, kad je milost došla u tebe, ti možeš doći na tron direktno. Nema zavise koje te koči. Nisi onaj griješnik koji Isus neće pogledati u tebe, jer moraš proći pokoru prije. Nego si pravednik njegov, jer pravednik je odvažan kao lav, govori u izrekama. I pravednik hrabro dolazi pred Gospodina. I dolaziš pred svog Gospodina, jer je on tvoj kralj Gospodin, ali i otac od kojeg si od istog duha, razumiješ? Dao ti svoga duha. Dolaziš kod njega i kažeš, Gospodine, trebam milost za ovo. Imaš pristup milosti. Imaš odvažnost. Ti možeš doći za sve što ti potrebno. Planine se miču, put se otvara. Imamo opremanje, to milost daje. Milost te opremi. Milost je dana po mjeri Kristovim pozivima. Da bi bili pokrov, da bi opremili svete, poravnjali sa vizijom i da bi tu milost oslobodili u njih. Ti možeš hodat u apostolskoj milosti isto ako nisi apostol. Ti možeš hodat u proročkoj milosti isto ako nisi prorok. Jer proroka je par, ali svi su pozvani za prorokuju. Jer evangelizatora je par, ali svi su pozvani da evangeliziraju. Amen. Razumijete zbog čega je ta Petrovska služba oslobađa u svih tu milost? U svih. Svi možemo u tome hodati. Svi možete u tome hodati. Aleluja. Imamo direktan pristup Ocu. To se sve događa po poravnanju. Sve se događa po tim principima kako je Bog odredio. Milost ti otvara puteve.
sa ljudima sa kojima nikad ne bi došao kontakt. Ja sam bio sa ljudima iz vlada, sa visokim investitorima, bankarima, sa nasljednicima kraljeva u Aziji, svašta. Nema nikakvog razloga zašto bi ja došao do njih. Milost mi otvarila razne puteve. Prosperitet, pazi, ne samo duše i duha, nego i financijski. Financijski. Vidiš, neke stvari te moraju isprovocirati, jer postoji neki religijski duh kod nas koji se mora odmaknuti. Mora se odmaknuti. Prosperitet i financijski. Da se pokreneš. Nekad moraš vidjeti nešto da se pokreneš. Ako nešto si zamišljao ili sagledavao neke stvari u području financijskom, bit ćeš izazvan na to da se pokreneš u tom smjeru. Gospodin, postoji milost za poslove. Postoje ljudi koji se bave poslovanjem, a imaju milost od Boga u tim stvarima. Razumiješ? Postoje kreativne ideje koje dolaze. Metron se proširuje, stvari se događaju. Nekoga će to boliti, ali to ti je tako. Nama ne treba duh religije. Mi to ne primamo. Gospodine, očisti nas od svake religioznosti. Očisti nas od svakog krivog viđenja, od svih utvrda iz prošlosti. Od svakog krivog udjeljenja, neka izađe iz nas. Neka izađe iz nas ako si slušao nešto krivo, ako si slušao manipulacije, ako si krive informacije primio u sebe, neka čupa sve iz nas. Mi želimo njegovu milost primiti za ono što nam je potrebno, da nas proširi danas sve nas za ovo vrijeme i za ovaj trenutak. Za tebe osobno i za sve nas zajedno. I za vaše obitelji, i za druge ljude koji će kroz to profitirati, jer će ta milost ih početi privlačiti bliže tebi. Ti ćeš postati privlačan i privlačna i moraš promijeniti mentalitet da to počneš vidjeti. Da to počneš vidjeti, da nema veze ko šta govori protiv zajedno. Da ti znaš da milost koja je u tebi i na tebi, da će privlačiti ljude. I onda pazi što ćeš izgovoriti, poravnaj svoj jezik sa Bogom. Ovo tijelo poravnaj sa tvojim emocijama, sa tvojim umom, sa svojim srcem i sa Božjom riječi koja je unutra nakupljena da ona izlazi van. Da ne govoriš gluposti. Jer Bog ti daje priliku. Bog svima daje tu priliku, tu mogućnost da narastemo i da hodamo u njegovim stvarima. Aleluja. Molimo da nam se glad otvori za više. Očekivanje. Probudi u nama glad za primanjem. Za primanjem. Aleluja. Ne da strepiš, nego da se upustiš i čekaš na njega da ti on može udijeliti neke stvari. Da nas nauči, da nas nauči kako izdavati čast jedni drugima. Da nas nauči kako biti u takvom zajedništvu da postoji ta mega milost nad nama. Ta mega milost. Ljudi pričaju neke teologije, svašta nešto, hiper, ovo, ono, da to nije dobro, da ovo, da ono. Niti iskrivlju, to ti je onaj dio ko, kad smo govorili o religiji, iskrivlju pojmove i stvaraju krivu sliku o onome što stvarno Božja milost je. Jer Božja milost je jako, jako velika. Toliko velika da ti svojim umom ne možeš poimati. I molimo također da nam Gospodin da veću intimu sa njime. Aleluja. Where is Daniel? Gdje si Daniel, brate mili? Do you have the grace for some sounds that will expand grace in us today? You have? To expand the grace of God in us, you know. Play the music for expansion of grace today. Hallelujah. Just go. Oče, hvala ti na tvoju milost večeras. Mi smo spremni primiti, nek se prošire naša srca danas. Oče, udjeljujemo tvoju milost večeras, koju si želio osloboditi danas za ovaj trenutak, za proširenje tvoje milosti danas, u svakome od nas ovdje. Oče, oslobodi danas tvoje osnaženje, tvoju kreativnost,
Proširi naše umove, Gospodine. Neka sloboda dođe u našim razmišljanjima. Da počnemo gledati Tvoje lice i Tvoje rješenja. Za sve ono što imaš za nas za ovo vrijeme. Izazovi nas, proširi nas, osnaži nas, pokreni nas i daj da možemo biti toliko gladni Tebe, toliko željni Tvoje prisutnosti, da se ne odmaknemo i da ne tražimo ništa drugo. I hvala Ti da te krune koje si stavio na nas, da počnemo vidjeti. Da počne svatko od nas vidjeti tu krunu koju si postavio na nas. Hvala Ti, Gospodine, da nismo podijeljeni. Da nismo podijeljeni, da počnemo vidjeti Tvoje srce koje kuca. Hvala Ti, Isus, na Tvojoj milosti večeras. Osnaži nas. Primamo od Tebe večeras. Naša srca su spremna na primanje, Oče. Na ono što si položio u nas, na ono što si položio u mene, Gospodine, ja oslobađam večeras. Oslobađam večeras. Za Tvoje planove, za Tvoje svrhe, za Tvoje radosti, za Tvoju ljubav, Oče. Za sve ono što želiš u slobodi danas. Neka puknu okovi. Neka puknu okovi koji možda te koče još uvijek u nekim stvarima. Neka se razbiju utvrde. Nema više granica koje su postavljene u našim umovima. Gospodine, oslobodi sad naš um. Oslobodi naše umove. Oslobodi naše emocije. Svi strahovi se miču u Isusovo ime. Svi sramovi se miču u Isusovo ime. Sva istinjenja koje u nama radiš, i fizička, i duševna, danas će biti istinjenja manifestirana, Gospodine. Hvala Ti što iscijeljuješ utrebe nekim ženama, Gospodine. Hvala Ti na traumama koje se miču iz nas, u Isusovo moćno ime. Hvala Ti što nada se otvara u srcu. Da ne stoji više ništa što nije od Tebe, ništa što prlja naše puteve, Gospodine. Ti si naša slava, ti si naša sila, ti si ono što u nama proizvodi pokretanje. Kurama šekalamanto robo koromonto robo korobo sodra vidi. Kurama šekalamanto robo sodra vidi. Proširi nas, Gospodine, večeras. Proširi nas, Oče. Osnaži nas, Gospodine. Da moći ćeš dosezati stotine. Stotine ljudi ćeš moći dosezati. Gospodine, proširuj Tvoje kapacitete. Proširuj Tvoje kapacitete. Da imaš mudrost za djelovanje. Da imaš načine na kojima ćeš se snalaziti u svim njegovim smjerovima. Da Gospodin povisuje financijske sposobnosti, oslobađa nadnaravne financije večeras. Nadnaravne financije večeras. Ne samo da zatvori tvoje dugove, nego da ti još da da možeš podijeliti drugima. Neka puknu ti okviri umovima koji te još uvijek koče. Strahovi iz prošle sezone koji zadržavaju ono što Gospodin želi pogurnuti kroz tebe. Neki se morate pokrenuti u neke odnose, u neke poslovne odnose nove. Ne govorim samo o Kristini. Hvala Ti, Oče, što iscijeljuješ naše emocije, naše misli. Pričaš naše suze, Gospodine. I daješ nam suze radosti. Daješ nam ulje radosti, Gospodine. Daješ nam nove razine hodanja u pomazanju Tvom. Gdje pucaju bremena. Jer samo pomazanje razbija breme. I danas pucaju bremena. Pucaju bremena i oblaci su spremni da oslobode Tvoju kišu. Oblaci su spremni, jer već su se molitve nakupile, već samo stoje na malim nitima. Vrijeme je da se oslobodi kiša za koju si molio. Večeras se to događa radi Božje milosti. Božja milost oslobađa danas molitve za koju si molio ili molila.
Da li znaš da Bog ispunjava tvoje molitve? Ne samo kad dođeš da neko moli za tebe, nego ispunjava i tvoje molitve. Gospodine, uvedi nas u odnos, u veću razinu odnosa sa tobom. Da mi znamo da mi sami i ti smo dovoljni za mnoge naše stvari i okolnosti oko nas. Da zbog tebe možemo, da zbog tebe probijamo, napredujemo. Da smo siromašni samo u želji za više tvoga duha. Aleluja. Hvala ti, Gospodine, što namiruješ. Namiruješ sve naše potrebe, Gospodine. I prolazimo s tobom kroz sva iskušenja, kroz sve situacije. I ništa nas ne dodiruje. Ni smrt, ni grijeh, nikakva tama ne može poklopiti to svjetlo koje si postavio u nas. Mi postajemo tvoje svjetlo. Mi jesmo tvoje svjetlo. Ti si privlačan i privlačna drugim ljudima. Nemoj koristiti Božje pomazanje na krivi način i za krive svrhe. Jer to svjetlo koje nekad vidiš u očima suprotnog spola, to je radi Božjeg pomazanja. Oslobodi nas, Gospodine, svake požude. Svaki oblik bluda ili perverzije, neka se odmakne iz misli i slobočno ime. Neka svi ti okovi se sad raspuknu i svaki plan zloga, neka se raskine sad u Isusovo moćno ime. Jer je krv Kristova oprala naše misli od svake zle misli, od svakog grijeha. O, rama, šeka, lavandu, roboson. I ta kruna trnovita te oslobodila tvoj um. Oslobodila tvoj um od krivih razmišljanja. Od nasilnih misli. Od napastovanja, od pritisa koje dolaze. O, rama, šeka, lavandu, roboson. Odvojeni smo sudjeličari Božje prirode koja nas je razdvojila od požude. Nekima treba samo pročišćenje. Dozvolite da vas Gospodin pročisti. Predajte mu te stvari. O rama šira rama koto robo soka rama tere besi vas. O rama šira rama koto robo soka rama tere besi. Gospodin nas želi čiste u ovom vremenu. Čiste u ovom vremenu. Da možeš prepoznat ono što je originalno od njega. Da možeš vidjeti ono što njegov duh čini. Slava ti, Isus. Hvala ti, Oče. Primamo tvoju milost, Oče. Primamo tvoju milost večeras. Prijamo tvoju milost večeras. One stvari koje si želio ili želio koje si se trudio, kad primiš milost njegovu, onda se stvari događaju. Možda se pokušavalo u tvojoj snazi, ali trebaš milost za to. Ja vjerujem da danas Gospodin želi osloboditi tu milost. I da ćemo čuti već ovaj tjedan svjedočanstvo o tome, kako se to promijenilo u tvojim okolnostima. Hvala ti, Isuse. Dozvoljavamo tebi da odradiš sve one stvari koje želiš odraditi u našim životima. Hvala ti, Isuse. Amen. Može doći do večera napred isto. Aleluja. I prošli također dobrovoljni prilog i neka ostajemo još u ovoj atmosferi. Can we stay in this presence? Da možemo sijati također u prisutnost
u prisutnost Božje milosti. Da stvari koje posijemo, sijemo u dobru zemlju. Thank you, Jesus, for your grace. Slavimo te, Gospodine, naša srca su otvorena za tebe. Naša srca žele primiti od tebe. Mi želimo tebe, Gospodine, neprestano. Gospodine, ti želi pružiti ruku. Neki još nisu osjetili taj tu Gospodinovu želju da ti pomogne. Vidim da jednu, dvije osobe Gospodin poziva još. Pruža ruku. Hvalimo Tvoje sveto ime. Hvala Ti na svim milostima koje si nam dao, koje si nam odijelio. Hvala Ti na Kristovim darovima, hvala Ti na darovima Duha Svetog. Hvala Ti na milostima koje teku iz nas u druge ljude, Oče. Hvala Ti što je proročka atmosfera prisutna danas. Da se stvari pokreću u Tvojim životima. Da Tvoje molitve nisu neslušane, nego stvari se događaju.